Štrukli su se ohladili, pa vrijeme da probamo. U stijevu dodajemo svježi sir, jedno jaje i sol. Ako volite slatke štruklje, dodajte šećer. I dobro promiješati. Sir je promiješan, idemo dalje. Rižni papir. Dobro ga namočite. Rižni papir. Stavljamo sira. Preklopimo. Prebacimo na papir za pečenje. Prije pečenja premažemo s vrhnjem. U opisu videa možete pronaći popis namirnica i nutritivnu tablicu. Štrukli spremni za pečencu. I nakon nekih 15 minuta na 250 stupnjeva štrukli su nam gotovi. Samo da se ohlade. Štrukli su nam gotovi. Like, share, subscribe i vidimo u sljedećem videu.